Kada sam postao profesionalni tenisač i uspio ostvariti svoj san, često sam se pitao što bi bilo da nisam imao priliku, što bi bilo da mi roditelji nisu dali priliku da igram tenis, da nisu sagradili tenisko igralište u dvorištu moje kuće za koji su mnogi negodovali, susjedi, šira obitelj. Što bi bilo da nisam sa 14 godina otišao u Zagreb za boljim uvjetima, da se potaknem, da igram bolje tenis i da možda jednog dana postanem profesionalni tenisač. Osvajanje US Opena, osvajanje Davis Cupa, finala Australian Opena, finala Wimbledona, toga danas ne bi bilo. I svoj život apsolutno ne mogu zamisliti bez tenisa, bez tog putovanja, bez tih natjecanja, bez uspona, padova, bez očekivanja, bez mnogo toga što veže tenis. I često sam se pitao na koji način i pomoći zajednici. Evo danas kada sam uspio i kako vratiti zajednici, pomoći nekim mladima koji možda imaju takav potencijal, takav talent, ali jednostavno nisu u prilici da im obitelj njihova bude podrška ili njihova zajednica. Često na avionima kad putujem volim pročitati neku knjigu, neko štivo, ako ne tipkam na mobitel. I jednom prilikom našao sam se sa knjigom od Malcolma Gladwella, jednog istraživača koji je napravio jedno lijepo istraživanje kako uspješni ljudi postaju uspješni. I zaintrigirala me ta priča jer i sam sam se godinama razmišljao kako bi mogao pomoći nekoj djeci, ali jednostavno nisam pronalazio ono u čemu bi se osjećao najbolje i da nekako svoj život, svoje iskustvo prenesem na njih i pomognem im koliko god mogu. I ta knjiga mi je otvorila oči, pomogla mi je da uvidim to što sam imao u sebi, ali jednostavno nisam mogao pronaći. I evo, kroz rad zaklade koji pokušavamo napraviti što sustavnijim, jer istina, pomagao sam individualno u mnogo slučajeva i uvijek drage volje, ali htio sam napraviti nešto sustavno i da idemo ciljano pomoći što više djece možemo. Uz mene i moju suprugu Kristinu, u zakladi Marin Čilić, još su tu direktorica Nevena Mrkonjić, Martina Lasić, drugi prijatelji, volonteri, donatori, jer znamo da jedna osoba može jako puno, ali zajednica može napraviti čuda ako se složi. Tako da uz naše projekte stipendija koje smo dodijelili već 37 u protekle dvije godine, ove godine planiramo donirati još 20 stipendija za naše mlade glazbenike i sportaše. Imali smo također 4 donacije za škole, ove godine će ići i 5. donacija za škole za obnovu njihovih laboratorija, baš iz ove priče koja nas je potakla od Bill Gatesa da pomognemo što više mladih možemo. A uz to sve ide i još uvijek projekt Gameset Hrvatska koji vjerujem su mnogi pratili prošle godine 2019. Gdje sam ja sa mnogim drugim sportašima iz Hrvatske, Luku Modrića, Marija Mandžukića i mnoge druge, da ih ne nabrajam, igrali za gradnju multifunkcionalnog sportskog igrališta u Tordincima u Slavoniji. To igralište je izgrađeno. Evo, nažalost, ove godine nismo bili u mogućnosti ponoviti taj sportski spektakl, ali opet ići ćemo sa obnovom igrališta u jednoj od škola u Hrvatskoj, tako da taj projekt također ide dalje. Evo, s ovim ulazimo u našu treću godinu projekta za stipendije i planiramo to raditi još dugi niz godina. Ovom prilikom se zahvaljujem svim donatorima koji su nam pomogli da pomognemo djeci. Također, zahvaljujem se i djeci na njihovom radu, trudu, njihovim povratnim informacijama koje su bile jako, jako lijepe, nevjerojatne.